Budalasti Ivica. Ondje na selu dizala se stara gospodska kuća u kojoj je živio stari posjednik čija su dva sina sebi umislila da su pametniji od svih. Htjeli su otići i zaprositi kraljevu kćer, jer ta je djevojka javno razglasila da će za muža izabrati momka koji će bistro govoriti i najbolje se izražavati. Njih dvojica tjedan dana su se pripremali za prosidbu jer imali su samo toliko vremena. Ipak, bilo je to dovoljno, jer već su prije mnogo toga postigli, a iskustvo i znanje uvijek je korisno. Jedan od njih znao je napamet cijeli latinski rječnik, kao i sadržaj 3 godišta dnevnog lista što je izlazio u gradiću, i to od prve do zadnje stranice i unatrag. Drugi je bio dobro načitan na području cehovskih zakona i napamet je naučio ono što bi trebao znati svaki cehovski starješina, pa je bio uvjeren da može razgovarati i o državničkim poslovima. K tome je znao ukrašavati remenje, jer bio je to svestran momak vještih prstiju. Ja ću osvojiti kraljevnu, vikala su obojica, a otac je jednomu i drugomu poklonio lijepoga konja. Mladić koji je napamet znao rječnik i novine dobio je crnu životinju, dok je onaj koji je poznavao sve cehovske zakone postao vlasnik konja bijeloga kao mlijeko. Onda su krajeve usta namazali ribljim uljem kako bi im ti organi govora postali vrlo glatki i hitri. Dok su uzjahivali, u dvorištu se sjatila cjelokupna posluga, pa su ih gledali, a slučajno je naišao i treći sin, jer bila su trojica, iako trećega nitko nije pribrajao dvojici braće, i to zato što nije bio tako učen, a svi su ga znali po nadimku Budalasti Ivica. Hej, obratio im se, kamo ste pošli odjeveni u najbolju odjeću? Zaputili smo se u kraljev dvor, u kojem ćemo zaprositi kraljevu kćer. Nisi li čuo što su razglašavali po cijeloj zemlji? Sve su mu ispričali. Tako mi svega, i ja ću vam se pridružiti, poviče Budalasti Ivica, a dva brata su prasnula u smijeh i odjahala. Oče, reče Ivica, ja moram dobiti konja, žarko se želimo ženiti. Ako me kraljevna prihvati, u redu, a ako me ne bude htjela, svejedno će biti moja. Ne brbljaj budalaštine, ukorika otac, od mene nećeš dobiti konja, ne znaš se lijepo izražavati. Tvoja braća potpuno su drukčiji momci. Pa, ako ne mogu dobiti konja, uzet ću jarca koji mi onako pripada, a vrlo dobro će me nositi. I tako je uzjahao jarca, pa ga je podbo petama, a životinja je odjurila cestom. Hej, džiha, to je pravo jahanje, evo me, dolazim, vikao je Budalasti Ivica, a onda je tako zapjevao da mu je glas nadaleko odjekivao. Iako su njegova braća već odmakla, sporo su šutke jahali, jer mozgali su o mudrim zamislima što će ih iznijeti kraljevni, a o tome su morali dobro razmisliti i unaprijed se pripremiti. Halo, poviče Budalasti Ivica, evo me, pogledajte što sam našao na cesti. Pokazao im je mrtvu vranu na koju je naišao. Budaletino, uzviknula su braća, što ćeš s tim? Daću je kraljevni. Da, učini to, odgovorili su, a onda su smijući se nastavili put. Hej, evo mene ponovno, pogledajte samo što sam sad našao. Tako što se na cesti ne nalazi svaki dan. Braća su se okrenula da vide što je to mogao naći. Blesane, povikali su, to je samo stara drvena cipela koju nedostaje gornji dio. Hoćeš li to dati kraljevni? Da, svakako, glasio je odgovor, a dva brata su mu se i sad smijala. Potom su odjehali cestom, uvelike ga pretekavši, ali halo, Budalasti Ivica ponovno se stvorio pokraj njih. To postaje sve bolje i bolje, rekao je. Ura, ovaj put imam nešto nadaleko poznato. Što si našao? Zanimalo je braću. O, to vam ne mogu reći, odgovori Ivica, ali kraljevni će biti vrlo drago. Bah, prokomentirali su njegovi sugovornici, to je samo ilovača iz jarka. Da, svakako,
potvrdi Ivica, ali ilovača najbolje vrste. Vidite li, posve je mokra i curi kroz prste. Njime je napunio džepove. Njegova braća galopirala su koliko im je konjska oprema dopuštala, pa su pred gradska vrata stigli cijeli sat prije Ivice. Na vratima su svakom u prostu dali broj, a onda su ih poslali u redove u kojima je stajalo po 6 pridošlica i to tako blizu jedan drugoga da nisu mogli micati rukama. Bio je to razboriti poredak, jer da su mogli svakako bi se potukli samo zato što ih je ljutilo da netko stoji ispred njih. Svi iz okolnog kraja u velikim su skupinama stajali oko dvorca, a gotovo i pod samim prozorima da vide kako kraljevna prima prosce, no kako je koji od njih stupio u dvorac imao je dojam da ga je moć govora napustila, a kraljevna bi onda zaključila: nije ni od kakve koristi, odvedite ga. Napokon je došao red na brata koji je napamet znao rječnik, ali u tom trenutku baš sve zaboravio. Imao je dojam da mu koraci odjekuju na drvenom podu, a strop dvorane bio je napravljen od stakla, pa je samoga sebe vidio kako stoji na glavi. Pokraj prozora su se smjestila 3 pisara sa svojim upraviteljem, a svi su oni zapisivali svaku riječ što su je prosci izgovorili, kako bi sve to objavili u novinama i prodavali za novčić na uglovima ulica. Za prosce je to bilo teško iskušenje, a peć su tako naložili da su se cijevi užarile. Ovdje je strahovito vruće, primijeti prvi brat. Da, odgovori kraljevna. Moj će otac danas peći mlade kokoši. Bah! Prvi brat je zinuo i samo stajao, jer nije se pripremio za takav razgovor, pa nije imao što reći, iako je namjeravao izustiti nešto duhovito. Bah! Nije ni od kakve koristi, zaključi kraljevna, odvedite ga. Nesretni prosac morao je s mjesta otići, a približio se drugi brat. Ovdje je grozno vruće, primijetio je. Da, danas ćemo peći mlade kokoši, odgovori kraljevna. Što? Što ste izvoljeli promucao je novodošli kandidat, a svi su pisari zapisali. Izvoljeli prim. Od njega nikakve koristi, reče kraljevna. Odvedite ga. Došao je red na budalastog Ivicu koji je u dvoranu ujahao na jarcu. Pa ovdje je očajno vruće, prokomentirao je. Da, zato što pečem mlade kokoši, glasio je odgovor. Ah, to je prava sreća, uzvikne budalasti Ivica. Onda valjda mogu ispeći i svoju vranu. Biće mi veliko zadovoljstvo da ti to omogućim, odgovori kraljevna, ali imaš li nešto u čemu ćeš je peći, jer ja nemam ni lonac ni tabu. Naravno da imam, odgovori Ivica. Sa sobom sam donio posudu za kuhanje s limenom drškom. Izvadio je staru drvenu cipelu i u nju stavio vranu. Pa to je uistinu vrlo neobično jelo, priznala je kraljevna. Ali odakle nam umak? O, imam ga u džepu, odgovori Ivica. Čak toliko da sebi mogu dopustiti da dio bacim. Nešto ilovače izbacio iz džepa. Sviđa mi se to, izjavi kraljevna. U stanju si davati dobre odgovore i uvijek imaš što reći, pa ćeš mi biti muž. Ali jesi li svjestan da zapisuju svaku riječ što izgovorimo, pa će sutra sve to objaviti u novinama? U svakom izlogu vidjet ćeš ono što su zapisala 3 pisara i njihov upravitelj, a taj starac je najgori od svih jer ništa ne razumije. No to je rekla samo da ga uplaši, ali pisari su povikali od radosti, a svakome od njih na pod je štrcnula mrlja tinte iz pera. Oh, to su prava gospoda, jeli? Reče Ivica. Onda ću glavnom pisaru dati ono najbolje što imam. Preokrenuo je džepove, pa je mokru ilovaču bacio ravno u lice upravitelju pisara. To je vrlo duhovito, primijeti kraljevna. Ja to ne bih mogla, ali imam vremena naučiti. I tako je budalasti Ivica postao kralj, pa je, stekavši krunu i ženu, zasjeo na prijestolje. To smo izvješća pronašli u novinama glavnoga pisara, ali na njega se baš i ne možemo osloniti.